editorialni centar u Vukovaru. Prema sajtu toga centra oko 40.000. Dakle, ova ustanova, ovo stratište, ovo mjesto historijskog zločina, nažalost, je zapostavljeno i tretirano kao sekundarno. Uz sve one koji su posljednjih godina toliko glasni da negiraju da je taj logor uopće postojao, da su brojke koje su navedene pojedinačnim imenima, da su točne i da su istinite. Dakle, ako pitate zašto naši prijatelji židovske zajednice ne dolaze, bolje da pitate mene, a zašto ja dolazim? Oni imaju dobar razlog da ne dođu. Kao što ga imamo i mi. Ali imamo vjeru da kad smo se dogovorili, a dogovorili smo se, što nam je napraviti, da ćemo onda to zajedno učiniti sa vladom do kraja ove godine i do kraja sljedeće godine. Jer Republika Hrvatska bi sljedeće godine trebala predsjedavati međunarodnom organizacijom ili međunarodnim savezom za sjećanje na žrtve holokausta, poznatom po kratici engleskoj IHRA. Mi želimo da sa vladom Republika Hrvatska predsjedava s time sa dokazanom posvećenošću sjećanju na žrtve holokausta, žrtve genocida nad Romima i nad Srbima. Te točaka koje ja spominjem, to je deveta točka. Ne manje važna od ovih prvih, ali one su razvrstane tako da su prvih osam odnosi na kompleks logorski kompleks Jasenovac. Deveta se odnosi na pitanje za dom spremni ili ustaških simbola ili veličanje ustaštva ili relativiziranja, umanjivanje zločina koje je taj režim iza sebe ostavio. I po toj činjenici je taj sastanak bio najuspješniji do sada i najkonkretniji do sada. Što će se promijeniti? Možete li nam objasniti tu točku 9 i je li ona na tragu inicijative Ognjena Krausa, koja je i razlog, kad smo govorili o razlozima, zašto ne dolaze sutra na komemoraciju? Ona je na tragu dogovora i opredijeljenosti da se ustanovi mehanizam sankcioniranja onih koji tim oblicima poruka veličaju zločinački ustaški režim ili bilo koji drugi režim, nacistički ili bilo drugi kvislinški režim kao što je bio četnički ili neki treći. Dakle, mi smo se suglasili da ćemo ići tražiti rješenje. Neću govoriti o tome koje je to rješenje moguće i spominjano, jer to je stvar koju još treba raspraviti. U svakom slučaju, gospodin Kraus je bio prisutan na tom sastanku i nije nezadovoljan razgovorom na tom sastanku koji je postignut oko toga. Predstavnik vlade nije imao što tražiti na tom mjestu na taj dan. Nije se smjelo dogoditi da na dan kada je proglašena nezavisna država Hrvatska, koja se na taj dan slavi od strane tih ljudi koji su to organizirali i okupili, vlada šalje svoga predstavnika. Taman da nije ništa rekao, ali da je došao. On se priključio obilježavanju slavljenja toga poretka. I to se nije smjelo dogoditi. Vlada je u tom smislu pogriješila. Teško pogriješila. Kao što je pogriješila teško kada je na 80. godišnjicu prošle godine obilježavanja žrtava u Glinskoj crkvi poslala izaslanika koji je odbio primiti ružu i zajedno sa svima ostalima položiti na spomenik stradalima.
i to se mora mijenjati.